Kardinale Puljiću, kako gledate na taj period prije 30 godina kada je većina građana Bosne i Hercegovine izašla na referendum i glasala za nezavisnost i kakva je tada bila uloga katoličke crkve u Bosni i Hercegovini na poticanju Hrvata da glasaju za na referendum? I upravo na temelju Ustava ja sam smatrao da je važno da narod se izjasni. I zato sam pozvao da dođe do izjašnjavanja da narod zna želi li Bosnu i Hercegovinu da bude samostalna. I zato smo mi biskupi pozvali narod da iziđe i narod je izišao i na neki način prevagnuo da je referendum opredijelio se za samostalnu Bosnu i Hercegovinu. Ako bi danas pitali me, bili to isto naprave bi. Jer narod treba na neki način dati do znanja što želi. A ono što želi treba se istinski predijeliti i zauzeti. Nažalost, nije se ostvarila jedna ravnopravna država u kojoj sva tri naroda i sve vjerske zajednice i svaki čovjek imaju jednaka prava. Međutim, tu nismo samo mi lokalni bili dio toga, nego i međunarodna zajednica, jer su na neki način preko Bosne i Hercegovine lomili su se svjetski interesi. Mi smo samo poslužili da se njihovi interesi ostvare, jer su oni ozakonili etničko čišćenje, podijelili Bosnu i Hercegovinu i sad se čudi što se ne mogu složiti, jer su takve uvjete stvorili. Međutim, ako bi trebalo i danas pozvati, ja bih te kako pozvao na zajedništvo, na slogu, na uvažavanje jednakih prava upravo nas koji smo različiti po našoj nacionalnoj, kulturnoj, vjerskoj zajednici, jer zapravo to je bogatstvo Bosne i Hercegovine. Kako gledate na trenutnu političku i društvenu situaciju u Bosni i Hercegovini? Društvo je bolesno jer je izgubilo osjećaj odgovornosti. Mi i te kako se izjašnjavamo. Preko 80% da smo vjernici, a pitam se kako to da toliko ima korupcije i kriminala i kako tolike agresivnosti i lokalno i globalno. Jadna država iz koje bježe ljudi. Jadna, kako će ona opstati ako ljudi nemaju tu perspektivu? A ne vidim da ih glava boli i što tako se događa. A pogotovo ne samo što ljudi odlaze, nego zabrinjavajući mentalitet nataliteta. O što se tiče politike, mi smo pomalo nezreli u politici. Govorimo o demokraciji. Nažalost, nije demokracija u tome ko će kome vladati, nego što ćemo s dobro učiniti. Politika je u tome da učinimo dobro da čovjeku bude bolje. Budućnost ove zemlje, budućnost Bosne i Hercegovine, kako je vidite u narednom periodu, u narednim godinama? Pa mislim da mi ne smijemo izgubiti nadu, ne smijemo prepuštati da teče kako teče. Moramo shvatiti svoju odgovornost. Sama po sebi ova zemlja neće ozdraviti bez svakog čovjeka u njoj, bez svih nas, svih struktura, svih institucija i na neki način ne smijemo stvarati da smo svi jedni drugima neprijatelji, nego moramo stvoriti ozračje da samo zajedno možemo stvoriti bolje sutra. Ova zemlja jeste paradigma za Europu. Ako ona ne može opstati kao zemlja u različitosti, neće ni Europa opstati.